Evo, pridružili su nam se gosti iz tvrtke Prima. Danas ćemo govoriti o Priminim cjelovitim rješenjima za opremanje interijera. Tea Tadej, voditeljica dizajn tima, dobro jutro. I Daniel Lovrić, regionalni voditelj prodaje, dobro jutro. E sad nama, običnim smrtnicima koji ne radimo namještaj, što su to cjelovita rješenja za opremanje interijera? Pa prije svega u naše ime i ime cijele Prime pozdravljamo gledatelje Hrvatske radio televizije. Naime, bogat Primin asortiman pruža brojne mogućnosti i olakšava uređenje interijera. Naime, pružamo brojne mogućnosti koje će kombinacijom namještaja ispuniti sve individualne potrebe i želje naših kupaca. Naime, u tome svemu će pomoći naši Primini stručni prodajni savjetnici koji će vam ponuditi ta ista cjelovita rješenja da bi stilski mogli uskladiti svoj prostor. Usluga je u cijelosti prilagođena našim kupcima. U početnoj fazi to je izmjera prostora. Nakon toga će nam ti naši isti prodajni savjetnici ponuditi rješenja za uređenje vašeg interijera, pa sve do dostave i montaže. I tu je zapravo pokriveno sve, stanovi, apartmani, kuće za odmor. Je li tako? Nema prostora koje vi ne možete urediti. Tako je. U Primi možete, znači, pronaći moderan namještaj visoke kvalitete i estetike. Namještaj iz vlastite proizvodnje za opremanje, kako ste spomenuli, u potpunosti apartmana, kuća za odmor ili stanova. Namještaj za dnevne boravke, različite kutne garniture, trosjedi, dvosjedi i fotelje, prilagođeni su objektima svih veličina i kategorija. A kuhinje iz naše vlastite proizvodnje zadovoljit će i najzahtjevnije kupce. Veliki izbor elemenata različitih spavaćih soba zadovoljit će individualne potrebe i želje što se tiče onog stilskog i estetskog dijela, a prodaja po elementima zadovoljit će prostorne zahtjeve, tako da različitim elementima možete uklopiti to u manji ili veći prostor. A naš bogati program spavanja nudi različite madrace, podnice, nadmadrace, jastuke, štep deke, podnice itd., odnosno praktične nepromočive navlake koje će zaštititi vaše madrace. E sad, uvijek je ljepše kad sve vidimo uživo. Dakle, pripremili ste i konkretne primjere uređenja prostora, a vjerujem da znate da nemamo svi istu kvadraturu. Tako je. I upravo iz tog razloga smo pripremili različite stilski uređene prostore, započevši od nekakvih velikih kvadratura 100 kvadrata, 80, 60 i 40 četvornih metara. Kupci u našim salonima mogu pronaći sve za opremanje takvih interijera, budući da sve sami proizvodimo. A pripremili smo jedan zanimljiv set za opremanje interijera od 45 četvornih metara, koji možete kupiti već za 18.560 kuna. Obzirom da to je vrlo atraktivna ponuda, u nju je uključena modularna kuhinja, blagovonski stol sa 4 stolice, kutna garnitura sa dodatnim ležajem, klub stolić, tabure i regal i kompletno opremljena spavača soba. Tako da si kupac može kupiti kvalitetan i moderan namještaj po uistinu najpovoljnijoj cijeni na tržištu. Daniel je tu za konkretne informacije. Gdje sve kupci mogu pronaći Primi namještaj? Evo, moramo se pohvaliti. Od prošlog tjedna je otvorena i nova poslovnica u Varaždinu u sklopu Lumini centra. To je dakle 55. salon u Hrvatskoj, i kao i u njemu, tako i svim ostalim salonima možete pronaći naše novitete u ponudi. A budući da imamo tako razgranatu mrežu po cijeloj Hrvatskoj, znači postoji mogućnost kupnja i namještaja u jednom gradu, isporuke u drugom gradu, i u svakom od naših Prima salona možete pronaći naše prodajne stručne savjetnike koji će uistinu posvetiti svoje vrijeme da vam ponude svoje znanje i u opremanju vašeg doma. I tu je na kraju svakako naša besplatna izmjera prostora, kao i dostava i montaža. E, i sve je to lijepo, ali najdraže su nam akcije, posebne ponude. Na što upozoravate ovaj puta? Pa svakako, znači, u Primi uvijek se trudimo da stavimo neke proizvode na akcije po istinu povoljnim cijenama, i tu bi volili izdvojiti naš modularni program garnitura Palmanova i Oviedo, koji su na popustu od 30%. To su programi garnitura gdje kupac individualno stvara svoju garnituru. Dakle, tu su elementi gdje vi slažete u principu kao i kuhinju, element po element, i prilagođujete svom prostoru. I izrazito kvalitetni materijali, otporni na habanje i stvarno dugovječno. Kao što smo već u osnovom od Prime i navikli, dakle, Hasta la vista, Gracije, Palma Nova i Oviedo su gore danas. I voljeli bi istaknuti našu novu kolekciju kuhinja, koja je na popustu od 40%, i naše modularne
kuhinje na popust od 35%. I uvijek primamljivi setovi za spavanje, dakle krevet, madraci, podnice iz naše vlastite proizvodnje koje su na popust od 30%. Evo, lijepo, sve to onda možemo preporučiti. Pogledajte posebnu priminu ponudu za opremanje apartmana, kuća za odmor i stanova. Hvala lijepa. Hvala vama.